za kraj smo ostavili današnje vekarice još jednog dragog nam gosta. Naime, udruga Mlada pera promiče dječje literalno stvaralaštvo. Novi natječaj poziva sve mlade da pokušaju svoje radove za godišnji zbornik udruge poslati, a u pripremi su kao i uvijek i drugi projekti. Što se tiče ove teme, više o svemu, o zborniku, o natječaju, ali naravno i o planovima koji slijede, reći će mi moj posljednji današnji gost, to je gospodin Gorkić Taradilje. Pozdrav i dobro mi došli, predsjednik udruge Mlada pera. Dobar dan i vama i gledateljima. Nadam se da ste dobro, eto, bez obzira što nam je ovako danas kišni dan, mi smo ostavili ovu dosta zanimljivu temu za kraj današnje vekerice, posvećena je prije svega mladima i to osnovnoškolcima i srednjoškolcima, jel tako? O čemu se zapravo radi? 15.10. nam završava literarni natječaj, neka bude što deblja jer je plod našeg podneblja. Naime, planiramo objaviti jedan zbornik sa dječjim literarnim radovima, poezija, proza, svejedno koji oblik. Postojimo 6. godinu, kako udruga postoji. U tih 6 godina izdali smo 4 zbornika, 3 slikovnice i 1 knjigu, što je, ja mislim, dobar uspjeh. Ovo nam je 16. literarni natječaj po redu i htjeli bi da bude ono nešto. Meni osobno ovaj natječaj je posebno izazovan, drag, htio bi posebno da uspije, zato jer evo nakon ovih godina apsistencije od promocija svih ovih naših zbornika i svega zbog korone, planiramo zaista napraviti jednu pravu promociju na koju će biti pozvani svi iz cijele Hrvatske, ne samo iz okolice, da dođu ovoga, da pročitaju svoje radove, da se predstave, da preuzmu svoj primjerak zbornika i jednostavno da se upoznamo sa svim tim našim ambasadorima, neformalnim članovima iz cijele Hrvatske. Eto, prije nego se malo pozabavimo i samom pričom oko zbornika, o onome što ste radili prije i što ćete raditi u budućnosti, moramo malo i o samoj udruzi. Dakle, udruga je nastala kako, kada, zašto? Kad me pitaju koliko udruga ima članova, evo, mi smo do nedavno imali 3 člana, sad imamo 5. Zato jer ja uvijek govorim da naši članovi su sva ta djeca, svi ti đaci koji nam šalju radove, koji nam pišu, jer njihovi radovi ne objavljaju se samo u zborniku, nego se na našem portalu Top Generacije objavljuju. Tako smo zapravo prvo započeli. Ja sam nekad dosta pisao u školi. Nažalost, ograničenje objave radova je bilo, imali smo školski časopis Srebrna cesta, 3. osnovna škola Čakovec, koji je izlazio 2 put godišnje i to je bilo to. Ajde, ja sam još tu i tamo, su mi ponekad nešto u listu Međimurje objavili, ali nisam imao gdje objaviti. I onda još jedan put sam čuo jedna susjeda, baka, veli kako je unuk napisao lijepu pjesmu, ali nema ko pročitati, nema gdje objaviti, i onda mi je pala na pamet ideja da osnovimo tu udrugu i da nam prvenstveno bude cilj promoviranje dječjeg literarnog stvaralaštva. I na sreću, očito sam pogodio temu jer odaziv je fantastičan. Imamo do sad, ja ne znam koliko, preko 1600 objavljenih radova ovoga na portalu. Nabrojio sam sve zbornike, slikovnice koje smo već objavili. Odaziv je zaista fantastičan. Djeca uživaju, vole da im se radovi objavljuju. I drago mi je, recimo, dok dođe povratna informacija, znate što, prestala sam pisati, ali sad ste mi opet dali volju da nastavim dalje. Krasno. Moram priupitati, eto, s obzirom da je i ovaj natječaj, 16. po redu, kao što ste rekli, otvoren i za osnovnoškolce i za srednjoškolce, koliko se zapravo teme razlikuju, odnosno koje su teme? Svaki natječaj ima neku svoju temu. Za ovaj, tu nam je fokus, znači, taj godišnji zbornik. I nismo definirali temu. Učenici sami, znači, imaju slobodnu temu, pišu o čemu žele, a onda od tih pristiglih radova ćemo formirati poglavlja u zborniku. Znači, evo, do sad su već formirana neka, ima o ljubavi, ima o prijateljstvu, o prirodi, o životu. Jedno posebno poglavlje se odnosi na Međimurje, jer je to udruga iz Međimurja ovoga. Imali smo početkom godine jedan natječaj otkrivanje najkutka Međimurja, gdje smo proglasili najotkrivače Međimurja. Pa je to jedno poglavlje Međimursko, ali naravno, s obzirom na broj radova kako dođu, velim, učenici sami formiraju teme
u zborniku, poglavlja u zborniku koja će biti? Onda moram samo ovako priupitati, možda malo i neformalnije pitanje, o čemu najviše pišu osnovnoškolci, a o čemu srednjoškolci? Rekli bi da, kad tako razgovarate, pomislio bi čovjek da srednjoškolci najviše razgovaraju o ljubavi, ovoga, osnovnoškolci, muški o sportu, djevojčice o prijateljicama i tako dalje. Teme su zaista raznovrsne i pišu svemu, ja ću samo dati jednu usporedu. Izdali smo jednu slikovnicu, stvari Bojanka slikovnica Vapaj basni, koji je bio isto i za osnovnoškolce i srednjoškolce, i gdje su preko basne djeca morala prenijeti neku poruku. Ta slikovnica je namjerno nazvana Vapaj basni, jer su toliko je bilo nasilje u tim basnama, znači djeca su progovarala onome što ih muče, o mobingu, to su čuli recimo da roditelji doživljavaju mobing na poslu, o mobingu, o pritiscima u školi, o nasilju u školi, znači tema stvarno raznovrsnih bilo, djeca progovaraju, samo im treba dati pravi oblik da se izraze. I prostora. Tako je. Eto, ajdemo malo onda još o samom zborniku. Dakle, rekli ste već je pristiglo jako puno radova. Do kada bi on zapravo trebao biti gotov? Natječaj vrijedi do 15.10. Ja vam imam strašno ovoga efikasnog tajnika udruge, Gorana Radikovića. On uvijek radi i naslovnice i grafičke pripreme i sve. I onda mu ja ono pošaljem to, kad sve je odabrano sve, ja mu pošaljem, velim, nije ti sila, ali daj čim prije. Pa onda on ponekad dan i noć ovoga radi, uglavnom on pripremi onda grafičku pripremu, napravi sve. Surađujemo s jednom tiskarom koja ima rok 3 tjedna da ovoga, oni su se sami uvijek tam taj rok postave, 3 tjedna da tiskaju. I čim bude izašlo iz tiska, odmah ćemo onda ovoga definirati termin, svi će biti obaviješteni i mjesto gdje će biti promocija. I planiramo jednu zaista pravu promociju, dajte djeco, pošaljite radove. Evo ga, poziv svima, dakle, koji to još nisu učinili, imaju vremena do 15. sljedećeg mjeseca. E sad moram pitati ovako s vašeg stajališta, što zapravo uvrštavanje u zbornik znači za mlade pisce, pa možemo tako reći? Znači, rekao sam da su prije djeca izražavala zadovoljstvo samim time što su mogli biti objavljeni na portalu Top Generacija i praktički je odmah to dostupno cijelom svijetu. Ali kad on dobije svoj rat u onoj tiskanoj knjizi, ovoga, to je nešto, mislim, taj osjećaj sreće je neopisiv. Ja se sjećam, imali smo promociju jedne slikovnice, Vitezovi proljetne livade, bila je u Zagrebu, u Prvašićima, i ja pitam njih, djeco, što mislite, tko piše, ko sve može pisati priče? I sad, prvi odgovor je bio jako duhovit, vele, oni jako stari ljudi, iznad 25 godina. To je bilo jako dobro. I sad oni tako nabraju godine to, i onda jednom klincu se opali žarulje, jer su u prvom redu sjedili učenici koji su poslali iz njihove škole radovi, koji su ušli basno, veli, pa možemo i mi. Mm-hmm. I to je ovoga, to je to. Mogu i oni. I onda još kad su vidjeli radove njihovih suškolaca unutra, ja vam ne, mislim, to treba vidjeti i doživjeti, taj tu sreću. Da li možda imate informaciju da su neki od učenika, eto, koji su upravo započeli dakle, svoj put ovdje kod vas, danas već ozbiljniji pisci, odnosno da se ozbiljnije bave upravo tim poslom, možemo tako reći. Evo, reći. Napravit ću jednu malu reklamu ovoga, ne komercijalno ovoga, ali recimo znam da grad Čakovec ima svoju biblioteku Insula i da će sad objaviti zbirku pjesama jednog tog đaka koji je nekad poslao i na Top Generaciju svoje radove. Krasno. Eto, dakle, još jednom poziv svim mladim literarno nadahnutim dakle, i djevojčicama i dječacima, odnosno djevojkama i mladićima. Ovo je odličan način da promovirate, dakle, to što nosite u sebi, odnosno književnu riječ, možemo tako reći. S obzirom da ste rekli da je ovdje, dakle, prisutna i proza i različiti oblici, dakle, izričaja, zanimljivo je da za sljedeću godinu već pripremate opet nešto novo. Za sljedeću godinu bude jedan pravi izazov ovoga. Povezali smo se s udrugom UHAH, Udruga hrvatskih aforista i humorista,
I do godine će natječaj biti o aforizmima, u stvari djeca će morati pisati aforizme i humoreske. I sad ako neko misli da je lako napisati aforizam, evo ja sad izazivam, ajde napišite tu jednu rečenicu, napišite taj jedan aforizam pa da vas vidim ovoga. Znači aforizam najčešće jedna rečenica koja u sebi sadrži neki paradoks, humorističnu tvrdnju neku, ironičnu ovoga, može biti bockanje, ubada ovoga to. I kad to u jednu rečenicu sažmete svaka čast, a mi ćemo s udrugom Uhak, znači djeci neće biti lako, udruju Uhak su vam ovoga, sve stari lisci ovoga, majstori aforizma, oni će biti naravno u žiriju ovoga, odabirati najbolje aforizme i humoreske. Oni će to prokosati onako, vjerujete da onda ono što bude odabrano za najbolje zaista je najbolje. Dobro, sami ste rekli, dakle, to jest jedna zahtjevna forma, u jednoj rečenici ispričati cijelu priču, možemo to tako reći, ali s obzirom eto, na velik odaziv kroz ove godine, dakle, mladih pisaca, odnosno mladih spisateljskih nada, vjerujem da neće nedostajati radova niti za taj natječaj. Tako ste mi spomenuli da bi čak i udruga Uho mogla onda i za one najbolje osigurati neke nagrade. Dobro, neću sad odmah reći budu, ali najavili jesu, pa Uhak, evo sad ste javno prozvani ovoga, osigurajte nešto. Eto ga. Dobro, dakle, lijepa priča u svakom slučaju. Ja vam želim puno uspjeha u daljnjem radu. Eto, možda još da iskoristite nekoliko trenutaka pa da pozovete sve zainteresirane mlade. Dakle, to nismo spomenuli, zapravo kamo poslati u radak? Dovoljno je da utipkaju Top generacija u pretraživač, znači to je portal Udruge Mlada Pera na kojem objavljujemo te literarne radove, ili mogu kucati Udruga Mlada Pera, otvorit će se službena stranica Udruge Mlada Pera gdje su svi podaci o svim literarnim natječajima, e-mail adresima na koje se šalju radovi i gdje se mogu pogledati sve radovi do sada koji su objavljeni, svi natječaji koji su do sada bili. Reći ću evo da je u tijeku i jedan natječaj Lijepa priča iz Međimurja gdje se može osvojiti novčana nagrada od 20 eura na nekoliko njihovoga, a svi oni koji do 15.10. pošalju na taj natječaj mogu također završiti u ovom zborniku i neka vas ne zbuni naslov natječaja Lijepa priča iz Međimurja, jer mogu sudjelovati svi iz cijele Hrvatske, jedino im tema mora biti priča vezana uz Međimurje. Odlično. Eto, dakle, sve ste čuli, sve znate kamo se javiti, odnosno kuda poslati svoj pisani uradak i eto, možete se onda samo nadati najboljem, a vjerujem da će tako zapravo i biti. Informacije vezane oko same promocije isto će biti dostupne na web stranici. Tako je, na web stranici, a i znači svima onima koji su se poslali radove, to dobit će obavijest na svoj e-mail. Eto ga. Dakle, nema razloga da ne pokušate, do 15.10. možete se javiti na natječaj. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala na pozivu. Puno sreće u daljem radu i eto, vjerujem da ćete iznjedriti još puno, puno poznatih pisaca i autora kroz godine koje slijede. Ja se nadam. Eto, dragi moji, došli smo do kraja.